Srdačno pozdravljam i slušatelje Radio Ogulina. Na samom početku, prije nego što krenem sa pitanjima koja su upućena gradonačelniku Oba, želim nam svima čestitati zapravo na potpisivanju ugovora o sufinanciranju izgradnje dječjega vrtića i naravno gradskoj upravi i svim onima koji su sudjelovali u tome i timu Karlovačke županije, prvenstveno zamjenici Martini Furdehajdin, ali i naravno vašim bivšim koalicijskim partnerima koji su također u tome sudjelovali, i sve je to dokaz da su svi na svim razinama zapravo konstantno radili za dobrobit grada, iako se ponekad to željelo prikazati i malo drugačije. Moja dva pitanja upućena su gradonačelniku. Prvo pitanje je vezano uz nedavne događaje na zadnjim izborima kada su predstavnici Socijaldemokratske partije tražili da se iz prostorija u kojima su se odvijali izbori uklone i križevi i slike prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana. Riječ je o biralištima na Svetom Petru i Desmaricama. Zanima me, gradonačelniče, vaš komentar i stav konkretno i prema liku i djelu dr. Franje Tuđmana i zbog čega predstavnicima SDP-a smeta slika prvog hrvatskog predsjednika koja je, to moram naglasiti, ovdje bila bez ikakvih stranačkih obilježja ili bilo čega drugoga što se moglo staviti u kontekst sa izborima koji su se odvijali. Što se tiče drugoga pitanja, također je upućeno gradonačelniku. Zanima me zašto je iz proračuna grada Ogulina i u kojem iznosu u 2018. godini izvršeno plaćanje prema OG portalu, odnosno udruzi Udica. Tko je donio tu odluku i koji je kriterij bio za sponzoriranje tih objava? Pogotovo ako znamo da imamo službene stranice grada Ogulina, ako imamo Radio Ogulin, te uz činjenicu da je sama djelatnost portala takva da se vijesti ne bi trebale dodatno sponzorirati, ne vidim objektivnog razloga da se sponzoriraju objave na ovakav način. Zahvaljujem. Hvala. Što se tiče križeva i slike doktora Franje Tuđmana i lika i djela doktora Franje Tuđmana. Doktor Franjo Tuđman je prvi hrvatski predsjednik kako za mene, tako i za vas. I mislim da za sve ovdje prisutne. Ne samo za ovdje prisutne, nego sve državljane Republike Hrvatske. I ja štujem lik i djelo doktora Franje Tuđmana u tom smislu. Šta je bio prvi hrvatski predsjednik i šta je u njegovom mandatu izvojevana, da tako kažem, sloboda i samostalnost Republike Hrvatske. A što se tiče skidanja slike i križeva, ja imam možda neke oprečne ili površne informacije o tome, ali koliko je meni poznato, na biračkom mjestu ne smije ništa biti osim grba Republike Hrvatske. Isto kao i u ovoj službenoj dvorani ili gradskoj vijećnici. Evo vidite, ovdje iza nas je samo grb Republike Hrvatske i grb grada Ogulina i nema mjesta tu ni doktoru Franji Tuđmanu, ni drugu Titi, ni doktoru Anti Paveliću, ni bilo kojem hrvatskom predsjedniku iz povijesti. Ovo je službena prostorija i u službenoj prostoriji na zidu je mjesto samo namijenjeno za službeni grb Republike Hrvatske. A isto tako na samim izbornim mjestima. Ja ne znam je li tu predsjednica gradskog izbornog povjerenstva s nama, nije. To je sutkinja, tako je da to ona i ne može potvrditi, ali koliko ja imam saznanja o tome, to je tako. I mislim da ako je neko tražio to uklanjanje, da je tražio u potpunosti sa pravom i na biračkom mjestu na kojem ja glasam nalazi se samo grb Republike Hrvatske. Što se tiče drugog pitanja, isplaćeni iznosi prema OG portalu, poslije ću prepustiti riječ možda i zamjeniku, on je pratio isplate, jer zamjeniče možda znate brojeve, ali ja ću samo reći da smatram da je informiranje građana na puno i daleko višem nivou. U posljednjih 2 godine, otkad je ova vlast na čelu grada Ogulina, a svakako da smo
pratili tržište i objave i OG portala i Radio Ogulina i Facebook stranica koje su danas moćno sredstvo informiranja i analizirali da za cijenu koja je plaćena OG portalu, ako se ne varam, mislim da 18.000 kuna, ako se ne varam, u tijeku cijele godine je otprilike isplaćeno OG portalu, ništa se ne sakriva, sve račune možete dobiti, mogu biti obznanjeni javno i smatram da to uopće nije neka velika svota za ono što smo dobili informiranjem naših građana, a isključivo su cilj naši građani, jer mi smo tu zbog naših građana i njih moramo informirati. Hvala gradonačelniče. Treća, Ako dozvolite, mogu li ali odgovoriti? ja bih molio samo kratko radi toga što i drugi. Predsjedniče, imamo svi pravo govoriti sukladno statutu i poslovniku. Mislim da nakon 2 pitanja imam pravo izraziti podpitanje. Izvolite, nemojte zadovoljstvo ili nezadovoljstvo. Jednako kao i svi drugi vijećnici ovdje. Što se tiče odgovora na prvo pitanje koje je vezano uz doktora Franju Tuđmana, rekli ste da ne smije ništa biti na biralištu osim grba Republike Hrvatske i zastave. Nije točno, tamo je propisano što mora biti tamo. U većini birališta je bila slika doktora Franje Tuđmana koji je bio prvi predsjednik samostalne Republike Hrvatske, predsjednik svih Hrvata kao što ste i rekli, i ne mogu ne reagirati kada stavljate doktora Franju Tuđmana u istu rečenicu sa drugom Titom, odnosno sa doktorom Antom Pavelićem. I predsjednik je bio i dopredsjednik vijeća, između ostalog su na prošloj sjednici rekli da su bili dragovoljci Domovinskog rata, pa ako ih 90. godina nije smetao vrhovni zapovjednik, ne vidim razloga da to bude i danas, a pogotovo način na koji se to radilo. Konkretno na Svetom Petru, tu je gospodin Pribanić da je rekao da će drugi put ta slika završiti u Rijeci Dobri. Mislim da je to sramotno i nedopustivo. Ja vas molim odgovor na ovo pitanje da dobijem i u pismenom obliku. Što se tiče drugoga pitanja, mogu se s vama složiti što se tiče medijskog djelovanja da je potrebno ići prema van. Zanima me zašto niti jedna takva objava koja je bila sponzorirana nije imala oznaku da je sponzorirana, odnosno kako i zakon propisuje, zašto se to, hajmo reći, skrivalo da se vidi koje se objave sponzoriraju, a koje ne, i iz kojeg se razloga odlučilo priljevati novac iz gradske blagajne upravo u OG portal. Ponovit ću, mimo službenih stranica grada i Radio Ogulina, osim ako vi imate nekakve druge obaveze prema pojedincima, ali tada nam to javno recite i ok, nećemo se više sa time gnjaviti. Također i za ovo tražim pismeni odgovor i zamolio bih da mi se i kao vijećniku dostavi ugovor na temelju kojega su ova plaćanja izvršena. Hvala. Izvolite gradonačelniče. Evo, vratit ću se još na prvo pitanje, ponovno dizanje tenzija i politiziranja i politikanstva. Neću se više baviti s tim, još ću odgovoriti na ovo pitanje i za mene je ta priča gotova. I dalje je za mene dr. Franjo Tuđman prvi hrvatski predsjednik samostalne Republike Hrvatske, a nikako ga ne stavljam u kontekst sa ostalima. Naglasio sam, to su bivši predsjednici Republike Hrvatske i potvrdit ću da niti jedno biračko mjesto, šta je moje mišljenje, a ja to ne mogu na to utjecati, na to može utjecati samo predsjednica Gradskog izbornog povjerenstva i ukloniti slike. Za mene nije mjesto takvim slikama na biračkom mjestu. Da, kada nema izbora, kada nema službenog događanja koje je vezano za Republiku Hrvatsku. Pisano ćete dobiti odgovor, ali vidim da ste ovdje prozvali imenom i prezimenom gospodina Pribanića. Ako se možda želite očitovati, evo ja vam dajem, ako nećete, ne morate. Neće, dobro. Evo, a zakon koji propisuje sponzorirane objave, ne znam koji je to zakon, to bi mi trebali navesti članak da proučim. Ja sam inače tehničke struke i ne poznam zakone, ne znam ih napamet. Naravno, znam ih čitati i redovito ih čitam, ovog nisam čitao, a koliko ja znam da na takvim objavama ne mora pisati sponzorirano. Sa OG portalom postoji ugovor, postoje narudžbenice, postoje
postoji izvješće o izvršenim radovima i sve to slobodno možete dobiti, sve će biti skopirano, dobit ćete na kućnu adresu. Evo zamjenik ne, nema upadica, ja ću zamjeniku samo dozvoliti da vam dovrši pitanje, jer zamjenik je bio taj koji je vodio taj dio aktivnosti u gradskoj upravi. Hvala, evo pozdravljam najprije sve nazočne. Pa evo, javio sam se jer ja vodim taj ugovor, potpisujem račune i tako dalje. Pa bih samo kratko rekao da smo mi napravili analizu koliko se trošilo za to medijsko oglašavanje, odnosno za korištenje medija prije i sada, i mi smo te troškove bitno smanjili od rashoda za Radio Ogulin, od rashoda za medije, prije je to bio Ogulinski list i ne znam, još nekakve informatičke tvrtke i tako dalje. Uglavnom, troškovi su sada puno manji, a mislim da građani dobivaju puno bolje informacije. A mi možemo čak i analizu tu dostaviti u pisanom obliku da vidite. Evo, hvala. Zahvaljujem. Treća u knjigu liječničkih pitanja upisala se gospođa Zlata Korelac.